Japan. Zemlja prirodnih divota, koje se mijenjaju u skladu s četirima godišnjim dobima. Na ovom ćemo putovanju otkriti ljepote, zvukove i okuse jeseni i zime. Od zagonetnih divljih životinja do drevnih tradicija i sezonskih delicija. Jesenski i zimski mjeseci nude gozbu za osjetila. Rujan u Japanu označava početak jeseni. Novogodišnje doba donosi svježu paletu boja. Japanci ovu prirodnu predstavu nazivaju Koyo. Zbog zahlađenja propada zeleni klorofil koji upija svjetlost. Otkrivaju se privlačne nijanse jeseni. Remek dijelo prirode, 20 će dana krasiti japanske šume. Dok blješte sjajne boje jesenskih prizora, jedan se stanovnik divljine vraća kući. Pacifički losos. Velike su ribe život provele u golemom tihom oceanu i sada se vraćaju u svoju slatkovodnu postojbinu. Odavde je cijeli put lososa uzvodno. U oceanu su proveli i do 3 godine i pripremali se za ovaj trenutak. Dosegnuli su težinu od čak 6 kilograma. Lososi imaju samo jedan cilj. Mrijestiti se i osigurati idući naraštaj. Sva energija života provedena u moru pohranjena je u njihovoj masti i mišićima. Toliko su predani mriješćenju da se u slatkovodnoj fazi putovanja prestaju hraniti. Služeći se nevjerojatnim instinktom, ženke predvode put povratka u rukavce u kojima su došli na svijet. Nakon što su iskopale rupe za mriješćenje, slijedi trenutak istine. Stigli su mužjaci i udvaranje počinje. Kada su uvjeti točno onakvi kakvi trebaju biti, istodobno će ispustiti jajašca i sjeme. Moraju biti savršeno usklađeni kako bi osigurali oplodnju. U sezoni mriješćenja svaka ženka može položiti do 4000 jajašaca. Mlađi lososa izleći će se za 2 mjeseca, a na životu će ih održavati samo hranjiva žumančana vreća. Odrasli su obavili svoju zadaću. Pod
potpuno su iscrpljeni i izgladnjeli. Nakon mrijesta, velika će većina riba uginuti. Životni ciklus se nastavlja. Druga riblja vrsta kreće se u suprotnom smjeru od lososa. U rijeci Kozagava, ajui putuju nizvodno kako bi se mrijestili. Mnogi željno iščekuju ovaj jesenski dar. Ribari se pripremaju za dolazak ribe u migraciji i u rijeci postavljaju mreže. No njihov posao počinje tek kada padne mrak. Ovi su ribari usavršili vještinu tradicionalnog ribarenja zvanu hifuri. S pomoću baklje od cedrovine vješti ribar tjera ajue prema postavljenim mrežama. Ribari moraju raditi usklađeno kako bi ribu tjerali u pravom smjeru. Hifuri je drevna tradicija koja se prenosi s koljena na koljeno od 1868. godine. Pune mreže dokazuju da ovaj nesvakidašnji način ribolova može donijeti impresivan ulov. Noćni ulov dostavlja se nekadašnjim majstorima umjetnosti hifurija. 80-godišnja Eiko Higashi nekoć je i sama spretno ribarila s bakljom na čamcu. No, danas se posvetila pripremanju ove svestrane ribe. Svježe ulovljeni aju Eiko priprema na tradicionalan način, tako da cijelu ribu nabada na štapiće. Zatim je polako nekoliko sati peče na ugljenu. Riba se zatim suši na vjetru, čime se dovršava postupak. Ukusni, mirisni aju, jedna je od osnovnih namirnica tijekom jesenskih mjeseci. Sastojak je cijelog niza raznolikih jela. Na kraju vrućega ljeta mnogi su usjevi spremni za žetvu. U prefekturi Hiroshima obalno mjestašce Yoshiura priprema se za svečanost. Smješteno je na obali unutrašnjeg mora Seto, gdje mu ocean podaruje jesensko obilje. Japanske plave rakove. Prve nedjelje u listopadu gradić održava svečanost u čast sezonskoj hrani. Mladi stanovnici Yoshiure rano počinju s pripremama za svetkovinu. Pretvorit će se u božanske sluge. Nakon transformacije ne smiju dodirivati tlo.
svaki će se dječak uspeti na nosiljku iz svoje četvrti. Kao božanske sluge, njihova je zadaća bubnjati i održavati stalan ritam. Nisu sami. Svečanoj povorci pridružuju se brojne druge nosiljke. A tu je i božanska životinja. U znak zahvalnosti bogovima za ovogodišnje obilje nose ih u stotine stuba. Ljuljaju ih s jedne strane na drugu, do granice prevrtanja. Iza najjačeg ljuljanja, dječaci moraju stalno bubnjati. Proslava u znak zahvalnosti za ovogodišnje darove nastavlja se tijekom cijelog dana. U jesen, lišće većine stabala u Japanu gubi ljetnu svježinu. Novogodišnje doba nudi jedinstvenu ljepotu. Za razliku od većine biljaka, likoris ili cvijet ravnodnevnice svoju istinsku ljepotu otkriva tek u listopadu. Čarobni se trenutak događa nakon prve kiše u mjesecu. Ali svoju jesensku ljepotu ne pokazuju samo cvjetovi ravnodnevice. Blaga brda dobivaju zlaćani sjaj, zahvaljujući cvatovima trave koja se pokazuje u najljepšem svjetlu. Jesensku eleganciju trava nadopunjuje slatka melodija. U jesen diljem ruralnog Japana odjekuje pjesma koja potječe od jednog od njegovih najmanjih stanovnika. Pjevajući cvrčak, suzumushi. Neupadljivi kukci proizvode harmoničan zvuk tarućeg krila. Japanci toliko vole taj zvuk da cvrčke drže u kavezima od bambusa i u njihovu ritmičnu glasanju uživaju kod kuće. Petnaestog dana osmog mjeseca po tradicionalnom japanskom lunarnom kalendaru spravljaju rižine kuglice u iščekivanju jesenskoga punog mjeseca. Petnaest kuglica od riže predstavlja 15. noć. U spektakularnom fenomenu uživaju uz umirujuću pjesmu cvrčaka suzumushi. Vjerojatno najveličanstveniju jesensku predstavu pruža najveća i najpoznatija japanska planina Fuji. Kada se sunce savršeno poravna s vrhom planine, događa se rijedak fenomen koji uljeva strahopoštovanje. Dijamantni Fuji. U religiji Shinto i sunce i Fuji su svetinje,
pa je ovaj događaj trenutak koji simbolizira sreću. Diljem zemlje jesen i vrijeme duhovnog promišljanja. Na zapadnom dijelu Honšua nalazi se najveći japanski poluotok Ki. Na njemu je mreža drevnih hodočasničkih staza Kumano Kodo. Povijesnim su stazama nekoć kročili samo carevi i samuraji. Sredinom stoljeća ovaj običaj postao omiljen među pučanstvom, kad se u Japanu proširio budizam. Prolazeći kroz neke od najmističnijih krajolika, hodočasnici promišljaju o ljepoti prirode. Još i danas hodočasti se u tri hrama Kumanoa. Drevna tradicija seže 1200 godina u prošlost. Osim duhovnog putovanja, jesen donosi još jedan dar. Kaki. Ovo sezonsko voće treba oguliti. Zatim će ga objesiti na bambusovu konstrukciju. Kaki se bere kad postigne punu zrelost i zatim se suši na jesenskom suncu i vjetru. Što se duže suši, to je slađi. Za mjesec dana narančasti plodovi ukrašeni su kristalićima šećera. Završni je proizvod sladak, mesnat i mekan. Omiljen jesenski slatki zalogaj Japanaca. U središtu Honšua planinski je predio Jigokudani. Studeni je zamijenio prosinac i označio početak zime u Japanu. Temperatura će se početi spuštati i do minus 15 celzijevih stupnjeva. Unatoč negostoljubivim uvjetima, ovdje žive japanski makaki. Osim ljudi, jedini su primati koji žive ovako daleko na sjeveru. Da bi preživjeli najhladnije mjesece, prilagodljivi majmuni iskorištavaju jedinstveno geološko obilježje Jigokudanija. Termalne izvore. Topla voda izvira iz zemljine kore i omogućuje savršeno utočište pred zimskom hladnoćom. Majmuni i kupači iz Jigokudanija jedini su poznati makaki koji se redovito kupaju u termalnoj vodi. Vjeruje se da je ovo neobično ponašanje započelo 60. godina prošlog stoljeća. Neki je znatiželjni Madunac oponašao ljude koji su se kupali i skočio u toplu vodu. To se ponašanje otad prenosi s naraštaja na naraštaj. Osim što ih grije u hladnim zimskim mjesecima, vjeruje se da kupanje makakima ublažuje stres. Međusobna njega krzna jača društvene veze, a i higijenski standardi ovih makaka na najvišoj su razini.
Nešto dalje od Makakija i toplih izvora nalazi se obalna prefektura Ishikawa. Ovo je doba godine kada u varionici Sakea, Chateau Shuzo, imaju najviše posla. Ovdje još od 1823. godine proizvode sake. Za to je nužno hladno zimsko vrijeme. Niske temperature sprječavaju razvoj bakterija u glavnom sastojku sakea, riži. Nakon poliranja i pranja, goleme količine riže kuhaju se na pari. Majstor određuje koliko dugo riža treba ostati u posudama. Za najbolji sake, zrna moraju biti tvrda izvana i mekana iznutra. Posto parene riže premještaju u posebnu prostoriju obloženu cedrovinom. To je srce varionice, koje nazivaju koji muro. Parenu rižu ovdje miješaju s posebnom vrstom gljivice, zvanom koji. Djelatnici varionice neprestano mijese mješavinu kako bi se oslobodio višak topline i spriječio nastanak grudica. Tijekom ovog ključnog koraka enzimi razgrađuju škrobu u riži, pretvaraju ga u šećer. Nakon otprilike dva dana, rižu premještaju u drvene koji kutije. Sada majstor može bolje kontrolirati temperaturu i vlagu. U riži rukom pažljivo prave složene uzorke, baš poput zen vrtlara. Zahvaljujući ovom nježnom postupku, riža se ravnomjerno suši. Majstor se koristi osjetilom dodira, mirisa i okusa, kako bi odredio trenutak u kojemu će koji riža biti spremna. Kada dođe pravi trenutak, parena i koji riža miješaju se s jedinstvenom mješavinom kvasca za sake. Sada su glavni sastojci pripremljeni i počinje fermentacija. Kvasci razgrađuju šećer iz koji riže i nastaje alkohol. Kad je fermentacija dovršena, tekućinu filtriraju kroz platnene vreće. Na posljedku nastaje proziran alkohol. Složeni postupak naziva se paralelnom višedjelnom fermentacijom. Nijedan drugi alkohol ne proizvodi se na takav način. Završni proizvod nije ni pivo, ni vino, ni žestoko piće, već sake. Posljednjeg dana u prosincu, Japanci se okupljaju kako bi dočekali novu godinu. Prije ponoći diljem Japana obavlja se drevna budistička ceremonija, Jōyano Kane. Točno u ponoć udaraju hramsko zvono. Prilaze vjernici, koji će obilježiti dolazak nove godine.
Vjeruje se da će udaranjem o zvono očistiti dušu. Zvono će udariti 108 puta. Udarci predstavljaju 108 ljudskih svjetovnih strasti. Vjernici vjeruju da će ih zvuk 108 udaraca o zvono izbrisati iz njihovih srca, a svi koji ih slušaju mogu zakoračiti u novu godinu obnovljena uma. Daleko od svetkovine, tama obavija japansku divljinu. U šumi je mirno. Na riječnu obalu dolaze malobrojni posjetitelji. No noć je vrijeme za životinju koja je prilagođena uvjetima slabog svjetla. Rijetku i tajnovitu riječnu ušaru. Riječna ušara specijalizirala se za lov na ribu. Ako u rijeci ima dovoljno plijena, na njoj ostaje cijeli život. Visine 70 cm, među najvećim je sovama na zemlji. Goleme oči prilagođene su životu u mraku. S lakoćom će noću razabrati ribu u plićaku. Kada je ugledala plijen, sova ga ne ispušta iz vida. Lovac polječe i kandžama obrok guta od glave. Lov može biti samotan. No tijekom zime na obali rijeke cvjeta ljubav. Ovo jedinstveno ponašanje događa se samo u sezoni parenja. Mužjak će nastojati impresionirati potencijalnu partnericu. Prepustit će joj plijen kako bi ostavio dobar dojam. U Japanu ima još samo 140 riječnih ušara i noćni su obroci ključni za opstanak njihove vrste. Ako se ženki svidi ljuskavi dar, par će potkraj zime imati jaja u svome gnjezdu. Za hladnih zimskih jutara, kada se savršeno stope sunčeva svjetlost i niska temperatura, događa se meteorološki fenomen. Dijamantna prašina. Kristalići leda nošeni vjetrom prikladan su uvodu jednu od najljepših predstava u japanskoj divljini. Zimski je kraolik pozornica za ples crvenoglavih ždralova. Unatoč svojoj veličini, visini od gotovo metra i golemom rasponu krila od 2,5 metra, ptice izvode graciozan ples udvaranja. Elementi njihove koreografije su nakloni, skokovi i usklađeno dozivanje. Elegantne ptice ne plešu samo u sezoni udvaranja, već cijele godine.
Crvenoglavi ždralovi ostaju zajedno cijeli život. Čestim plesanjem potvrđuju svoju čvrstu vezu. Mislilo se da su simboli Japana izumrli potkraj 19. stoljeća. Na sreću održala se mala izolirana populacija. No, 1924. u cijelom ih je Japanu bilo još samo 20. Opstanak rasplesanih ptica bio je upitan. Tada su Japanci svoje elegantne susjede zaštitili zakonom i počeli ih hraniti tijekom dugih hladnih zima. Broj im se povećao na današnjih 1400. Graciozna je ptica u Japanu oduvijek simbol sreće i dugovječnosti. Danas predstavlja i priču o uspjehu zaštite vrste. Na najsjevernijoj točki Japana, ruska rijeka Amur, preko Ohotskog mora, šalje zaleđeni dar. Plutajući led prekriva more od Abaširija sve do Kuširoa. Ledeni pokrivač u Japan stiže u siječnju. Zajedno sa zimskim plutajućim ledom, iz Rusije stiže i golema ptica grabljivica. Teži do 9 kilograma i ima raspon krila od 2,5 metra. Stelerov orao među najvećim je i najtežim pticama grabljivicama na svijetu. Orlovi su stigli iz Rusije kako bi se hranili pacifičkim bakalarom, koji se sada mrijesti u japanskim vodama. Služeći se golemim kandžama, love ribu blizu površine mora. Riblju gozbu mogu pojesti čak i u zraku. Gozbi se pridružuju i štekavci. Plutajući im led služi kao odmorište. Sve dok ima leda, goleme će grabljivice letjeti nad japanskim vodama. Na obali Hokaida većina je biljaka i cvijeća podlegla zimskoj hladnoći. No ispod površine, u hladnom moru, bogatu hranjivim tvarima, uspijevaju alge. Morska se vegetacija naziva Ginnansu i zimi je najukusnija. Morske alge beru ribari na sjevernom dijelu Hokaida. Zatim se ručno priprema za jelo. Tvrdi dijelovi Ginnansua pažljivo se režu. Imaju snažan okus po moru i koriste se za miso juhu, pripremaju s dodatkom šećera i octa ili prže u hrskave tempura alge.
Na istočnom dijelu Hokaida je vulkanski kompleks Akan. U netaknutoj divljini još ima aktivnih vulkana. U središtu parka je planina Io. Aktivni vulkan nadvisuje okolni krajolik, a iz otvora u zemljinoj kori suklja para. Vulkani su oblikovali ovu regiju, uključujući i jedno od najvećih japanskih jezera. Kusharo. Golemo je prostranstvo nastalo kada se drevni vulkan urušio poslije divovske erupcije. Većina se jezera smrzava tijekom zime. Izvori vode ispod leda podsjećaju na vulkansku prošlost Kusharoa. Vrući izvori oslobađaju metan. Kad mihurići isplivaju na površinu, okružuje ih led. Tako, sloj po sloj, nastaju različiti oblici i uzorci. Čak i tijekom najhladnijeg dijela zime, zahvaljujući vrućim izvorima, neki se dijelovi jezera ne smrzavaju. Ta su područja utočište žutokljunih labuda. Ovamo su došli iz Rusije zbog tople vode koju napajaju izvori ispod površine. Zahvaljujući tomu što se dijelovi jezera ne smrzavaju, labude se mogu hraniti vodenom vegetacijom. Da nema izvora, labudi bi morali migrirati dalje kako bi pronašli hranu. No ovdje mogu uživati u toploj jezerskoj vodi koja ih štiti od zimske studeni. Ondje gdje nema izvora vruće vode, zima ostavlja trag na japanskom krajoliku. Kada se temperatura spušta ispod ništice, zbog vlage u zraku, sve se smrzava. Šume i planine zaodjevaju se u ruho od ledenih kristalića. Ovu zimsku pojavu nazivamo injem. Najhladniji mjeseci u godini još se ne predaju i zimska studena obavija većinu Japana. Na granici prefektura Yamagata i Miyagi planinski je lanac Zao, na kojem se rađa jedinstveno ledeno čudo. Zima je planinsku regiju prekrila debelim snježnim pokrivačem. Borovi na obroncima planina pretvaraju se u zaleđene kipove. Nepomična stabla zamrznuta su u svom zimskom obličju.
se temperatura spusti ispod ništice i zapušu vlažni vjetrovi, rađaju se legende planine Zao. O snježnim čudovištima. Iako su tek posljedica zimskih vremenskih prilika, iskrivljena obličja stabala daju krila ljudskoj mašti. Prikladno nazvana snježna čudovišta postala su mistična čuda japanske zime. Posjetitelji iz svih dijelova svijeta dolaze vidjeti smrznuta stabla na planini Zao. Zima možda stvara zanimljive nam skulpture, no za japanske životinje u divljini ona je vrijeme borbe za opstanak. Sika i jeleni moraju pronaći dovoljno hrane u snijegom prekrivenim dolinama Hokaida. Jedina su autohtona vrsta jelena u Japanu. Trebaju pojesti oko 5 kg biljne hrane na dan. Usred zime, otoci trave iznimno su im važni. Sika jeleni na Hokaidu prelaze do 100 km kako bi pronašli hranu. Dok stisak zime ne popusti, moraju kopati kako bi pronašli dovoljno hrane da prežive. Dok je za mnoge oštra zima izazov, za druge su niske temperature zlatna prilika. U prefekturi Fukui, mjesto Imadate, počinje proizvoditi poznati japanski materijal. Unatrag 1500 godina ova zajednica proizvodi Echi Zenwashi, tradicionalnu vrstu papira. Zimi se prikuplja najvažniji sastojak vašija, dudovac. Riječna voda zimi je najčišća jer sadržava najmanje bakterija. Nakon namakanja i kuhanja u vodi, dudovac otpušta neželjene tvari i postaje bijel. Vlakna dudovca miješaju se s vodom i vezivnim sredstvima, zvanim neri. Mješavina se nježno preljeva po drvenom situ. Tako nastaje papir od dudovca. Kad je list gotov, pažljivo se slaže na hrpu. Sušit će se preko noći. Tako nastaje poznati Echi Zenwashi. Tradicionalni je papir bio omiljen među starim majstorima, a vole ga i suvremeni umjetnici. U gradiću Gujo u Hashimanu zimi je rijeka još i da hladna. Ljeti su rijeke pune kupača. No, sada se u hladnoj vodi mogu naći samo ovdašnji koji. Rijeka je utihnula, no na kopnu je živo.
mještani izrađuju šarene slike uoči dolaska proljeća. Na rastegnutim pamučnim platnima oslikavaju koje, nacrtane pastom od riže. Živahne će slike postati zastave, koje će se vijoriti kada završi zima i mještani obilježe početak proljeća. Prije toga treba dovršiti detalje. A za to je nužno ući u ledenu rijeku. S pomoću posebnih kistova uklanjaju obrise od rižine paste i otkrivaju složene slike. Zbog hladne zimske vode, pamučno će se platno stisnuti i boje će postati još življe. Drevna se tradicija održala sve do danas, a seže 430 godina u prošlost. Kraj veljače najavljuje dolazak toplijeg vremena, a najhladnije doba godine u Japanu napokon završava. Jesen i zima godišnja su doba koja mijenjaju izgled Japana. Nijanse žute, narančaste i crvene krase zemlju. U divljini su se životinje vratile kući, a jesenske proslave odjekivale nacijom. Veličanstveni dijamantni Fuji najavio je početak najhladnijeg godišnjeg doba, a ledeni stisak zime promijenio je sve što je dotaknuo. Od blještavih čuda do neobičnih pojava. Jesen i zima donijele su jedinstvene izazove, ali i rađanje zamamnih jedinstvenih mirisa i okusa i elegantnih umjetničkih dijela. Diljem Japana, jesen i zima ispreplele su se i probudile naša osjetila. Odabrala Mira Vočinkić, spiker Željko Tomac. Prevela Gordana Vučković. Lektorirala Kata Zalović-Fišter. Tonski obradio Krešimir Šušljek. Pripremila Branimira Borčić-Nemec. Obrada Hrvatska radio televizija.